Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović, a ovo su vijesti Mreže TV. Grad Sisak svečano je uručio ugovore o stipendiranju za 27 novih stipendista. Grad u svome sustavu stipendiranja ima 97 stipendista koji će od 1. siječnja 2023. dobivati pojedinačni iznos stipendije od 140 eura. Nakon svečanosti uručenja ugovora o stipendiranju održanom u Sisačkom centru kreativne industrije, stipendije grada Siska primat će i 27 novih studenata. Drago mi je da od 1. siječnja smo stipendije povećali za 50%, stoga one sada iznose 140 eura mjesečno kroz 12 mjeseci. I evo, na ovim divnim mladim ljudima je samo da završe fakulteti Sisak i svi sisački poslodavci ih željno iščekuju da dođu i da pridonesu sa svojim radom i sa svojom kreativnošću svojem lijepom gradu. Većina stipendista, kaže gradonačelnica, vraća se u svoj grad. Određeni dio njih je završio u gradskoj upravi, što nam je veliko zadovoljstvo, pogotovo kada dođu svježi iza fakulteta, puni još energije i svježih ideja. S gradonačelnicom je ugovore novim stipendistima uručio Dražen Božić, viši direktor Direkcije upravljanja mrežom banke koja je dugogodišnji donator sredstava za stipendije. Moja banka već 13 godina podržava projekt kod nas pod radnim nazivom Zeleno svjetlo za znanje, kojim sudjeluje u različitim lokalnim samoupravama u stipendijskim programima. Napomenimo i kako je grad Sisak u proračunu za 2023. osigurao gotovo 133 tisuće eura ili milijun kuna za studentske stipendije, od čega je 100 tisuća kuna donacija banke. Očekivano, stipendisti su stipendijama zadovoljni. Pa sigurno će mi značiti dodatan poticaj za moje studije, te neku novu motivaciju će mi dati. Da još bolje učim i imam još bolje ocjene i da završim taj studij. A stipendija mi znači koje svakom studentu, ono, da mi je jednostavno lakše u životu i da imam neku određenu samostalnost i to je to, da ne moram mamu i tatu stalno tražiti za svaku kunu. Zato zasigurno više neće biti potrebe, jer dobra je vijest za svih 97 trenutnih stipendista grada Siska da će od 1. siječnja 2023. pojedinačni iznos stipendije redovitim studentima s područja grada Siska odlukom gradonačelnice biti povećan za 50%. Umjesto dosadašnjih 700 kuna ili 93 eura, stipendija će iznositi 140 eura. Kako najbolje zaključiti godinu znaju u općini Veliki Grđevac, čiji su čelnici u posljednjim radnim danima 2022. darivali najmlađe stanovnike. Uspješno odrađenu 2022. čelnici općine Veliki Grđevac zaključili su već trećim ovogodišnjim darivanjem najmlađih stanovnika. Kako se tom prilikom moglo čuti, ove godine na području općine je rođeno 23 djece. Što je, evo, troje manje nego prošle godine, ali ne znači da neće biti šestero za sljedeću više. Jel? Tako da mi s tim računamo. Osigurali smo dosta sredstava za to. Danas evo, ćemo darivati šestero klinaca, znači šestero mališana koji su se evo, rodili na našem području. Ukupno je za taj poziv izdvojeno oko 80 tisuća kuna jel, u ovom proteklom razdoblju. Osigurano je nešto više od 100, ali evo, znači nismo se uspjeli ispucati, pa nadam se evo, sljedeće godine da ćemo nadoknaditi taj dio. To je samo jedna od demografskih mjera, dodaje načelnik Pavlečić. To je jedna, ajmo reći prva, jer znači idemo od rođenja pa nadalje. Znači sljedeća mjera je sufinanciranje djece, boravka djece u dječjem vrtiću, pa onda nabavka svih potrebnih materijala za školu. To su radne bilježnice, bilježnice, sav pribor za sve osnovnoškolce. Iza toga je potpora mladim obiteljima koji kupuju svoju prvu vlastitu nekretninu na području naše općine. Stipendiraju se studenti i sufinancira se prijevoz učenika. Ove godine ima 9 studenata koje se stipendira, znači sa 500 kuna
svaki mjesec cijelu u akademskoj godini, koji su naravno zadovoljili uvjete, koji su imaju rezultat. Sufinanciramo prijevoz učenika srednjih škola sa 5% vrijednosti karte. Ne? Tako da vodimo brigu o mladima, što zapravo je bitno da nam što više mladih ostane na području općine, da se čak i dosele neki. Potencijala u Velikom Grđevcu ne nedostaje, posebice za razvoj turizma. Puno se radi po pitanju uređenja infrastrukture i na poboljšanju životnih uvjeta, a uskoro bi trebala početi i gradnja nove zgrade dječjeg vrtića. Slijedi pregled kratkih vijesti. Temeljem provedenog javnog poziva za stipendiranje studenata s područja grada Kutine, gradonačelnik grada Kutine Zlatko Babić je na prijedlog povjerenstva donio odluku o stipendiranju studenata u akademskoj godini 2022-2023. Prema kriterijima izvrsnosti i socijalnom kriteriju odabrano je 39 stipendista, čija stipendija iznosi po 750 kuna i isplaćivat će se za razdoblje trajanja akademske godine. Komunalni servisi Popovača d.o.o. u dogovoru sa gradom Popovača u razdoblju od 7. siječnja 2023. godine od ponedjeljka do subote u vremenu od 10 do 22 sata otvaraju veliku sportsku dvoranu u osnovnoj školi Zorka Sever na korištenje svim građanima prema važećem cjeniku za korištenje dvorane koje se nalazi na mrežnim stranicama komunalnih servisa. U Gradskom društvu Crvenog križa Sisak već su spremni za akcije dobrovoljnog darivanja krvi u 2023. Tako će 3. siječnja akcija darivanja krvi biti održana u mjesnom odboru Eugen Kvaternik u naselju i to u vremenu od 13 do 17.30. I sljedećeg dana, 4. siječnja, akcija će biti organizirana u tom prostoru i u isto vrijeme. No 5. siječnja akcija darivanja krvi bit će u Sisačkom domu obrtnika u Starčevićevoj ulici 13 i to od 13 do 17.30. Iz Crvenog križa napominju kako su zalihe krvi nešto niže, te pozivaju Sišćane ukoliko su u mogućnosti da se odazovu akciji. Dolaskom nove godine stiže nam i nova valuta. Od ponoći službena valuta Lijepe naše bit će euro. No što on sa sobom donosi i prijete li nam još veća poskupljenja, otkrio je predsjednik Nezavisnih hrvatskih sindikata Krešimir Sever. Stara godina 2022. sa sobom će odnijeti hrvatsku kunu, a u novoj godini čeka nas euro. Kako se prilagoditi na novčanik pun kovanica, na manju količinu novaca i rast cijena? Pitanja su to koja muče brojne građane, dok se drugi već sada dobro snalaze u novoj valuti. Hoće li nam prelazak na euro donijeti i poskupljenja? Nekakva iskustva iz zemalja koje su ranijih godina uvodile euro, bilo je iskustvo tako da su cijene rasle negdje recimo između 0,2 i 0,4%. Praktički su bila nekakva mala zaokruživanja radi cenata, da ne bude baš doslovno u nekakve dvije decimale. Međutim, kod nas se događa da istovremeno imamo i vrlo visoku inflaciju i na drugoj strani se uvodi euro. Mi smo već sada vidjeli na pojedinim lokacijama da su već neki najavili da će zaokruživati cijene radi praktičnosti. Cijene prehrambenih proizvoda već su sada porasle. Kućanstva u razvijenijim zemljama imaju udio troška na hranu između 8 i 10%, dok je to u Hrvatskoj prosječno malo manje od 26%. Rekao bih da kad je riječ o Hrvatskoj, kod nas je tu jedna posebnost u tome da tko god može manipulirati cijenama, doista cijenama i manipulira. I pri tome uvijek najgore prolaze oni u prvome redu, a to su proizvođači, i oni u zadnjem redu, a to su kupci. Oni između prekupci, nakupci, prerađivači, preprodavači, oni se uvijek negdje snađu, oni zapravo uvijek dobro prođu. Tako da i ovdje bih rekao da će se tako nešto vjerojatno događati. I građani su svjesni kako su se cijene digle, a s dolaskom eura mišljenja su kako će se još podići. Cijene su skočile, to svi znamo. Strašno su porasle cijene, osobito hrane, ne? Pa to je strašno. A što da vam kažem? Ali definitivno možda se svi nadamo da sad dolaskom eura neće još više skočiti. Pa ja se bojim da hoće. Zagrebački dolac oaza je svježih namirnica. Upitali smo prodavače jesu li do sada oni dizali cijene. Cijene dizali nismo. Cijene su na klasika ima valjda 20 godina. Mi cijene nismo ništa dizali. Godinama je na docu ovo vrijeme.
sve cijene iste, ima robe skuplje, ima jeftinije. No na pitanje boje li se dolaska eura i što kada on dođe, smjelo odgovaraju. Bojim se da neću znati izračunati, a ne šta će to biti strana valuta, to mi nije. Nego se bojim vraćanja novca. Neće biti dobro kad dođe. Zašto smo se mi borili za našu hrvatsku kunu? Zašto sad eure? Zašto ne držimo se u kunu? No Krešimir Sever umiruje građane i zaključuje. Bojati se svakako ne treba. S jedne strane, uvođenje eura će donijeti još neku dodatnu stabilnost i kad je riječ o samom kreditiranju, zaduživanju građana, jer koliko god je kuna bila stabilna, toliko ipak i tu postojala nekakva premija rizika od toga da bi se mogla dogoditi nekakva deprecijacija, smanjenje vrijednosti kune. Kao što su građani već nažalost zbog same situacije inflacije, neimaštine, naučili uvijek gledati gdje je što jeftinije ili skuplje, ovdje sada jednako tako pogotovo obratiti pozornost pa i na one koji su počeli dizati cijene pod različitim opravdanjima i jednostavno ih zaobilaziti u kupnji i na taj način im poslati poruku da njihovo ponašanje u društvu nije poželjno. Sa strahom ili bez njega, euro nam kuca na vrata. Svakako ćemo se morati prilagoditi na novu valutu, a kunu ostaviti u riznici lijepe hrvatske povijesti. Godina na izmaku bila je prepuna raznih uspjeha, a jedan od važnijih događaja je uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije. Vatreni su donijeli broncu u Hrvatsku. Po čemu će građani pamtiti 2022. i što očekuju od 2023. to znali smo na zagrebačkim ulicama. U posljednjem smo tjednu ove godine, godine koju je Europska unija proglasila godinom mladih, a Ujedinjeni narodi međunarodnom godinom stakla, godinom temeljnih znanosti i održivog razvoja, godinom akvakulture i godinom održivog razvoja planinskog područja. Ja ću pamtiti ovu godinu po, šta ja znam, po svemu što je bilo. A najviše mi se pamtit ću po ovom što je rat počeo u Ukrajini i što je jako ružno za opće ljudsko, za čovječanstvo. Ja ne znam čemu to, kud to sve vodi. A to je zapravo najupečatljivije. Pa sve u svemu dobro, bitno je neke zdravlja, pa dobro je i drugo. Kad je zdravlje dobro, onda je dobro i drugo. A nadam se da će biti svake godine bolje. Pa ima i dobrih stvari, ali baš da ti iskrenim, ova godina je loša bila. Da ti jako loša. Za sve strane, pogotovo meni, za potres je bila, pa ta korona. I to se osjeti, ljudi nemaju novaca. Tu zbrku su napravili s temi kunami, s eurima i sa svime. Baš su zbrku napravili, grdu. Biće bolje, ali ne nadam se više ništa. Trebali oni bi prije tvornice ovaj Zagreb, gdje ti tu fali živasnost u tom Zagrebu. Tu sam 50 let, ali nema ništa. 2022. godina donijela je još jedno veliko slavlje na Trg bana Josipa Jelačića. I to zahvaljujući Vatrenima, koji su osvojili broncu na svjetskom nogometnom prvenstvu. A naši vjerni navijači još jednom su bili ujedinjeni. Smanjila su se korona mjere, Hrvatskoj je odobren Schengen, a uskoro plaćamo eurima. Nažalost, godina je obilježena i ratom u Ukrajini, kao i povijesno visokim cijenama goriva i energenata. No nada za bolje sutra uvijek postoji. Očekujem mir i samo mir, ako Bog da, naravno. Ovo je strašno što Putin radi, nekolicina druga, ova zemlja ne može nikako biti, mislim, cijela naša planeta bez nemira. Od sveg srca želim svim ljudima mir i zadovoljstvo. Sve najbolje. Da krene malo u boljem smjeru, kak bi se reklo. Da budemo malo opušteniji, malo zadovoljniji, malo da se situacija popravi, kak bi se reklo. Iskreno da vam kažem, sa ovom vlašću ništa. Očekujem sve kak je bilo u prošloj, samo bez ovoga rata i bez ovih napetosti. Inače sve je bilo dobro. Moja najveća želja da ljudi budu dobri, da bude mir, da se ljudi zajedno dođu, popiju pivo, a ne da ratuju i bacaju granate okolo. Godina na izmaku naučila nas je i da cijenimo ono što imamo. Ja više nisam mlada, meni sačinjava ljepotu dana i jedna kava, što mladim ljudima to možda ne zvuči, kako bi rekla, uvjerljivo, ali i jedna kava i jedan pozdrav i jedno lipo pitanje, na primjer kako ste, je isto jedan uspjeh
koji može izmijeniti vaš život, ponavljam, kao jedna kava. Ovisi na koga ste naišli. Želim vam ugodan dan i svako dobro nek vam bude u nastupajućoj godini. Uz blagoslov Božji, naravno. Pa nemam što reći, nego sretna i uspješna iduća godina svima. Ova je bila dobra, bit će dogodne bolje. Nema šta drugo. I vama sretan leto i Božić i Nova godina. Više zdravlja, sreće, vidimo se. Ponesimo vatreni naboj koji je obilježio kraj 2022. godine u sljedeću. Zbogom stara i dobrodošla nova 2023. godina. Raspjevani mališani na Kutinskom trgu doktora Franje Tuđmana u podne su dočekali novu godinu. Najmlađe su zabavljali kostimirani animatori, uživali su u plesnim nastupima i pjesmama, a oduševljeno su prigrlili i prvi novogodišnji gaming turnir. Balonom eksplozija ispratili su staru godinu, a novoj su nazdravili kao i odrasli, šampanjcem, ali dječjim. Pjesmom i plesom razigrani mališani u Kutini ispratili su staru, a dočekali novu godinu. 5, 4, 3, 2, 1, brzo, pazi, polako. Molim jedan aplauz. Bravo, svaki čas. Sretna vam nova godina. Trnoružica, Snjeguljica, Baka Mraz i ostali likovi dječjih bajki i animiranih filmova zabavljali su razigranu dječicu na trgu doktora Franje Tuđmana. Mališani su ulazak u novu godinu proslavili i tradicionalnim ispijanjem dječjeg šampanjca. Najljepše mi je bilo kada su plesali, Što ti od nove godine očekuješ? Pa, očekuju se najljepše. Bilo mi je najljepše onaj ples iz M18 kako su bili pokretni i zabavni. A reci mi, što bi ti htjela u novoj godini? Htjela bi da sve bude super i da smo dobri. Uz žongliranje i face painting okupljeni su s oduševljenjem pristupili i prvom novogodišnjem gaming turniru. Turnir traje pola sata gdje vodimo bitke jedni s drugima i top 3 igrača onda koja pobjede, odnosno koja će biti top 3 sigurno ja, pošto ću igrati s njima, ja se nadam da će biti u top 3 igrača, siguran sam, ali meni nagrada neće ići, ali bitno je da imaju volje i da se natječu. Budite hrabri, budite pametni u školi i van škole i naravno odgovorno gejmajte. Novu godinu čestitao je i prvi čovjek Kutine, gradonačelnik Zlatko Babić. Mališanima prije svega želim da im se ostvare njihovi dječji snovi. Oni koji idu u školu, da imaju dobar uspjeh u školu, u školama, a prije svega isto da vjeruju u svoje roditelje, u svoje učitelje, u svoje odgajatelje u dječjem vrtiću i da nam odrastu ti mališani u jednu dobru djecu koja će kasnije preuzeti svu brigu o gradu, o obiteljima svojima i da budu dobri ljudi. Osim dječje nove godine, na Kutinskom trgu u 22 sata počinje i doček za odrasle. Uz ovaj dječji doček, znači, očekujemo i večeras dobru posjetu na našem tradicionalnom dočeku u ponoć. Već od 22 sata ovdje će svirati mlada jedna grupa, grupa Dotu, a u ponoć evo nezaustavni vatromet. Raznovrsna ugostiteljska ponuda na Kutinskom trgu i odlična glazba. Pravi su recept za najbolji oproštaj od stare i pozdrav novoj godini. Početak godine na izmaku najviše će ostati upamćen po početku rata u Ukrajini. 24. veljače krenula je ruska invazija, a s njom i eksplozije na sjeveru, jugu i istoku zemlje. I dok u Ukrajini i dalje traje bezumno barbarstvo i masovno raketiranje, u Hrvatskoj se još uvijek osjećaju posljedice razornoga potresa. Obilježena je i druga godišnjica potresa na Banovini. Popraćena je očekivano nezadovoljstvom stradalnika, ali i sudionika obnove, koju je premijer Andrej Plenković nazvao nestvarno sporom. 2022. ostaće upisana u hrvatskoj povijesti kao godina s kojom završava era hrvatske kune. Više o svemu u pregledu godine. Nakon epidemije koronavirusa i potresa u 2021. godini, ni 2022. nije počela obećavajuće. Počeo je rat u Ukrajini. Krenula je ruska invazija, a s njom i eksplozije na sjeveru, jugu i istoku zemlje. Napadi iz svih smjerova, iz Rusije, iz Bjelorusije, iz Krima.
U Ukrajinu su ušli tenkovi, granate su letjele iz vojnih brodova, a rakete iz helikoptera i aviona. Rusi su gađali zračne baze, mostove, vojnu infrastrukturu. I dok u Ukrajini i dalje traje bezumno barbarstvo i masovno raketiranje, u Hrvatskoj se još uvijek osjećaju posljedice razornog potresa koji je pogodio hrvatsku metropolu. U Zagrebu je počela obnova obrazovnih objekata, među kojima je i zgrada 12. gimnazije u Zagrebačkoj Gornjoj Dubravi. Ovo će biti jedan od zadnjih objekata po tom modelu, jer mislimo da to nije najbolji model. Radi se o tome da je Zagrebački holding zapravo investitor, da gradi holding u ime grada, a da onda grad unajmljuje samu školu od holdinga i na taj način zapravo se izbjegavalo pravila o kreditnoj zaduženosti grada, jer se prebacivali su se krediti na holding. Obilježena je i druga godišnjica razornog potresa na Banovini. Popraćena je očekivano nezadovoljstvom stradalnika, ali i sudionika obnove koju je premijer Andrej Plenković nazvao nestvarno sporom, što je potaknulo nagađanja o smjeni resornog ministra Ivana Paladine. Petrinjci su obljetnicu potresa obilježili prosvjedom, dok su vladajući zaobišli Banovinu. Iz vlade su poručili kako je počela nekonstrukcijska obnova, odnosno obnova objekata s manjim oštećenjima. I dok ljudi i dalje čekaju pomoć s obnovom razrušenih domova, u pomoć priskaču donatori. Zahvaljujući donacije općine Tisno, višečlanoj obitelji u Staroj Drenčini predana je novosagrađena kuća na mjestu stare oštećene u potresu. Evo, godinu dana trajala izgradnja. Želim zahvaliti svima koji su pomogli na bilo koji način da nam omoguće useljenje u naš novi dom. A bez elementarne nepogode nije prošla ni Bjelovarsko-bilogorska županija. Porušene garaže, štagljevi i krovišta bez crijepa rezultat su olujnog nevremena koje je u tek nešto više od pola sata ostavilo pustoš na području Čazme, Bereka i Grubišnog polja. Štete se zbrajaju, a zbog nastavka oborina uslijedile su poteškoće u snabdijevanju vodom i električnom energijom. Nevrijeme koje je pogodilo Bjelovarsko-bilogorsku županiju najviše se možda osjetilo na području grada Čazme. Zabilježene su velike štete, no više o samoj situaciji na području grada razgovaramo sa gradonačelnikom grada Čazme, Dinkom Pirakom. Dobar dan, može li se reći dobar dan? Pa nije baš dobar, eto, zadesilo nas je nešto što najstariji stanovnici ovog kraja ne pamte. Juče negdje oko 3 sata zadesila nas je oluja, koja je stvarno takvih razmjera kakve nismo nikad mogli misliti da će se ovdje dogoditi. Dakle, 40-ak kuća, objekata je ostalo u potpunosti bez krova, ne da je skinut crijep, nego krova nema, dakle nema ni građe, niti ničega. No nije sve tako sivo u toj županiji. Završena je gradnja novog bjelovarskog nogometnog stadiona. Obavljen je tehnički pregled objekta, dobivena je licenca i sve je spremno za odigravanje nogometnih utakmica. Ali gradnja Maksimirskog stadiona u Zagrebu i dalje se čeka. Maksimirski stadion je stadion i pitanje koje je veće od Dinama. Tu, znači, imam razgovore sa vladom RH, sa Hrvatskim nogometnim savezom, sa UEFA-om i u tom smislu jednostavno je došlo konačno vrijeme da se taj problem jednom zauvijek riješi. A zemlja u kojoj glavni grad nema adekvatan nogometni stadion, treća je nogometna sila svijeta. Vatreni su se na svjetskom nogometnom prvenstvu u Katru okitili broncom, a ni ovoga puta nije izostao spektakularan doček na središnjem zagrebačkom trgu. Treći kao prvi, ne znam šta da kažem. Ljudi su stvarno bili super, cijela ta ekipa, od golmana do onog kečisti kopačke. U 2022. burno je bilo i na domaćoj političkoj sceni. Nakon 4 mjeseca provedena u istražnom zatvoru, gradonačelnik Kutine Zlatko Babić 15. travnja je pušten iz istražnog zatvora na temelju rješenja istražnog suca. Nisu mu izrečene nikakve mjere, pa se vratio na svoje radno mjesto izabranoga gradonačelnika i odmah suočio s brojnim problemima. Poskupljenje energenata nije zaobišlo ni Kutinu. Na posljednjem rebalansu proračuna pripremili se upravo za ovo jesenje poskupljenje energenata, da način da smo smanjili određene rasode i stvorili smo si rezervu, da kažem, u sredstvima za rasode koji se odnose na energent. Godina na izmaku ostaće upisana u hrvatskoj povijesti kao godina s kojom završava era hrvatske kune.
U 2023. službena valuta u Hrvatskoj bit će euro. I dok u vladi smatraju kako će nova valuta potaknuti strana ulaganja i otvoriti veće mogućnosti na tržištima kapitala, građani se boje poskupljenja. Nekakva iskustva iz zemalja koje su ranijih godina uvodile euro, bilo je iskustvo tako da su cijene rasle negdje recimo između 0,2 i 0,4%. Praktički su bila nekakva mala zaokruživanja radi cenata, da ne bude baš doslovno u nekakve dvije decimale. A s prvim danom nove godine Hrvatska ulazi u Schengen. Time postaje 27. članica šengenskog prostora, a od sutra se ukidaju granične kontrole na kopnenim i pomorskim graničnim prijelazima. S Hrvatskom u Schengenu na dobitku su svi, građani, gospodarstvo, Hrvatska i Europska unija, kažu u vladi. A hoće li biti tako, pokazat će vrijeme. S pregledom godine na izmaku završavamo vijesti. Svima koji nas gledate želim sretnu i uspješnu 2023. godinu. Ne propustite pogledati specijaliziranu emisiju Novogodišnji džuboks u 22 sata kojom vas uvodimo u novu godinu. Želim vam ugodan ostatak večeri.